Evo, nama je danas bilo najvažnije pobijediti i to se i dogodilo. Znači, po pitanju igre Hajduka u zadnje 3, 4, 5 utakmica, možda je ovo bilo naša najgora prezentacija. Kad kažem najgora, onda to znači da ne mislim da smo nezasluženo pobijedili, da pače. Ali nogometu ti negdje da, negdje ti uzme. Bila je jedna obrana Kale, par puta smo imali sreće, zabili smo 2 gola i to je nogomet. Uvijek je teško igrati ovdje protiv Istre na ovom terenu, 3 godine nismo pobijedili i za samopouzdanje momaka bilo je najvažnije danas pobijediti. I to se dogodilo i uvjeren sam da će to biti jedan poticaj, jedna injekcija samopouzdanja koja je bila nužno potrebna u situaciji kad unatoč dobrim igrama Hajduka rezultati nisu dolazili. Čestitam Istri, uvijek nezgodna i tvrda ekipa. Gostima želim sve najbolje, jer su danas bili jednostavno bolji, to im treba čestitati i priznati. Općenito, znači mišljenje moje, ne samo zadnju, nego zadnje 3-4 utakmice Hajduk je igrao baš dobro, dobar nogomet po pitanju igre, ali nije bilo rezultata. Znači, po pitanju rezultata, kriza je rezultata, ali nije bila kriza igre. Danas, kažem, ako trebam, znači, od naše te 3-4 utakmice reći po pitanju igre koja je najgora, onda je to ova danas.